vas, gospodo, što ste dopustili da gladuju dok ste vi bili siti. Zato što je vama bilo toplo, a njima hladno. Dok ste vi glasili žeć pićem i po vlastitom izboru u željenim količinama, njih ste osudili na jušnu žlicu vode dnevno. Gospodo sabornici, vaše dane ste provodili u svojim luksusnim domovima te isto takvim uredima, a Vukovarcima ste dodijelili vlasne i tamne podrume. Za vaše noći odabrali ste tople i meke pokrivače, njima ste prepustili mokre i smrdljive deke. Zar zaista mislite da su zato svi ovi ljudi dali svoj glas? Zašto ste naše bebe i našu djecu potrudili na krastavost? Da li su ove infekcije svijeta rezervirane za djecu Vukovara? Optužujem vas, gospodo zastupnici, za sve njihove boli, za sav strah kojim su ispunjene dječje oči, za svaki pripušteni krik, za sve suze isplakane i neisplakane. Optužujem vas, gospodo sabornici, za svaku naživo odrezanu herojsku ruku, nogu, za svaku naživo odrađenu ranu i izvedenu operaciju. Optužujem vas za sve boli gladnih i žednih ranjenika, za sav očaj i umor naših liječnika i ostalog medicinskog osoblja. Optužujem vas za sve smrti koje su nastupile zbog nedostatka krvne plazme i adekvatnih lijekova. Optužujem vas za sav očaj borca kada je shvatio da više nema čime napuniti svoje oružje. Optužujem vas, gospodo sabornici, za trenutak iznenađenja kada su Vukovari stigli nepobitni materijalni dokazi da Republika Hrvatska raspolaže ljudstvom i svim sredstvima potrebnim za proboj puta za obranu Vukovara, ali isto ne želi biti upotrebljena, odnosno postaviti zapovjedništvo operativne grupe Vukovar, Vinkovci, Županja, a koje je zapovjedništvo zahtijevalo za izvršenje zadatka koji je postavljen pred njih. Optužujem vas, gospodo, za svu bog trenutka na kojem je Vukovar shvatio da između vas, Hrvatskog sabora, Hrvatske vlade, predsjednika Republike Hrvatske i četnika nema nikakve razlike. Optužujem vas, gospodo, za svu sramotu koju ste nanijeli hrvatskom narodu zastupajući ga. Hrvatski narod nije vas za ovo ovlastio i zato vas optužujem za izdaju. Optužujem vas, gospodo, zato što ste stajali ispod svetinje hrvatskog naroda, ispod hrvatske trobojnice, a izdajnici se to nikada ne smiju dopustiti. Pokaljali ste nam zastavu i zato vas optužujem. Zato što ste svojim zločinačkim ustima pjevali našu lijepu himnu koju su pjevali heroji Trpinjske ceste, heroji Lušca, heroji Ničice, Krajništa, Borova naselja, heroji Bogdanovaca, heroji Vukovara, pjevali su je dok su branili Vukovar u tijeku borbe, da su sahranjivali raskovadane ostatke svojih prijatelja, pjevali su je dok su umirali. Optužujem vas, gospodo, što si uzimati to pravo, nedopustivo je da vi pod tim blagoslovom Vukovar umire, pjevate pesmu ljudi koje ste osudili na mučeničku smrt. Optužujem vas za sudjelovanje u masakru nad stanovnicima i braniteljima Vukovara. Optužujem vas, gospodo, za smrt Vukovara. Materijalni dokazi vaše nesumnjive krivice bit će dani na uvid hrvatskom narodu i cijeloj svjetskoj javnosti. Ne zavaravajte se da ćete vi doći prije do njih. Ne možete, garantiramo. Također garantiramo da ćete u budućnost ući i ostati u povijesti kao izdajnici i zločinci i da ćete do kraja svog života lijekati i ustajati sa sjećanjem na Vukovar. U potpisu Vukovar. Siniša Glavašević. Priča o gradu. Odustajem od svih traženja pravde, istine. Odustajem od pokušaja da ideale podredim u vlastitom životu. Odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih odustao i od sebe sama, ali ne mogu. Jer tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj strah? Kome ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude? Dok se budem tražio po smetlištima ljudskih duša? Dok budem onako sam, bez sebe glavinjao, ranjav i umoran, u vrućici, dok moje oči budu rasle pred osobnim porasom? Tko će čuvati grad? Moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkoga šaputanja, pridružite se. Netko je dirao u moje parkove,
klupe na kojima su još urezana vaša imena, sjenu u kojoj ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao, jer kako objasniti da ni sjene nema? Nema izloga u kojem ste se divili vlastitim radostima, nema kina u kojem ste gledali najtužniji film. Vaša je prošlost jednostavno razorena i sada nemate ništa. Morate iznova graditi, prvo svoju prošlost, tražiti svoje korijene, zatim svoju sadašnjost, a ako vam ostane snaga, uložite je u budućnost. I nemojte biti sami u budućnosti. A grad, za nj ne brinite. On je svo vrijeme bio u vama, samo skriven da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi.